ja sam Jako Filipović, bivši učenik IKG u Osijeku, završio sam školu 2011. godine. Otac sam već evo oženjen, otac uskoro drugog djeteta, specijalizant urologije u KBC-u Osijek. Mislim da za sve ove vjerske, obiteljske i akademske vrijednosti mogu velikim dijelom zahvaliti upravo ovoj školi, svim profesorima koji su me podučavali i na neki način oblikovali, svim kolegama s kojima sam išao u školu i općenito svemu vezanom za ovu školu. Zato školu iskreno preporučam.